ove nedjelje čeka vas narodno veselje. Ajde, mate, skupi prijatelje, neka počne narodno veselje. Zabavite se uz najveće hitove Mate Bulića i njegove goste. Sve to ima zemlja ta, moja Hercegovina. Što o kralju dijaspore kažu njegovi najbliži? Zašto Matu svi smatraju prijateljem? Te kako se snalazi u nemogućim izazovima? I da želim te nenormalno, ti vidiš to, samo op, kao mikser, ajmo. To. A Mata ima sitne veze. Zabavite se i ove nedjelje uz Dalibor Petko Show, samo na CMC-u. Dalibor Petko Show.